poštovana gospođo Fortuna, poštovana gospođo Petrović, poštovani predstavnici različitih umirovljeničkih udruga, poštovani ministre Piletiću, državni tajniče, gospodine Lukenda, dame i gospodo, dopustite mi najprije da u ime cijele vlade i ministra čestitam našim sugrađanima treće životne dobi, Međunarodni dan starih osoba koji se obilježava danas, a slijedom odluke Glavne skupštine Ujedinjenih naroda još iz 1990. godine, kada se na globalnoj razini poslala poruka osiguravanja preduvjeta za dostojanstven život svih ljudi treće dobi. Koje su osnovne poruke današnjega potpisivanja ovog sporazuma o osnivanju Nacionalnog vijeća za umirovljenike i starije osobe? Prije svega da kažemo da je ovo već treći put u našem mandatu, da imamo prigodu potpisati sporazum o ovom savjetodavnom tijelu koji ima za cilj da ostvari kontinuiran, stalan, iskren, potpun dijalog sa predstavnicima ključnih umirovljeničkih organizacija i udruga, sa Vladom Republike Hrvatske i da kroz to savjetovanje nastaju konkretni prijedlozi koji se onda pretaču bilo u kvalitetnije zakonodavstvo, bilo u naše politike koje idu za unapređenjem položaja umirovljenika. Glavni cilj je naravno usmjerenost povećanju mirovina, kako bi one bile adekvatnije i kako bi naši sugrađani kvalitetnije živjeli. Također, riječ je i o cjelovitoj skrbi za umirovljenike i za starije osobe, od zdravstvene skrbi pa do socijalne skrbi. Činjenica je da je riječ o velikoj populaciji u Hrvatskoj. Hrvatska, kao što znamo iz ovih brojnih podataka koje kontinuirano spominjemo kada govorimo o demografskoj revitalizaciji, je stanovništvo koje je starije. I jedino što je sigurno da će umirovljenika biti još više u neposrednom vremenu koje je pred nama. I zato je jako važno da država, vlada sa svojim politikama, Hrvatski sabor, ali i predstavnici umirovljenika, zajednički formuliraju politike koje će položaj onih zahvaljujući kojima imamo Hrvatsku, imamo naše institucije, naše gospodarstvo, sve ovo na čemu radimo, bude što kvalitetniji. Mi smo do sada u ovom mandatu u zajedničkoj politici prije svega vođeni načelom međugeneracijske solidarnosti nastojali unaprijediti položaj umirovljenika. Danas je prosječna sveukupna mirovina, evo za kolovoz, bila 620 eura. Kada usporedimo tih 620 eura u kolovozu 24. sa razdobljem 2016. kada smo krenuli u naš prvi mandat, onda možemo reći da je ona danas veća za 73,3%. Da je najniža mirovina u kolovozu bila 394 eura. 2016. 2024. viša je za 89%. Prosječna ukupna takozvana ZOMO mirovina je 571 euro. Ona je u odnosu na 2016. 72% više. Prosječna starosna mirovina za 40 i više godina mirovinskog staža u kolovozu ove godine je 906 eura. Mi smo u našem mandatu uveli i nacionalnu naknadu za starije osobe kao pomoć osobama koje nisu ostvarile mirovinu. Izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju od 1. siječnja 2023. sjetit ćete se, povećane su obiteljske mirovine za 10%, za nešto malo manje od 200 tisuća umirovljenika. Omogućeno je korištenje 27% dijela obiteljske mirovine uz osobnu mirovinu i to za 107 tisuća korisnika, a dodatno su povećane najniže mirovine za 3% i to za više od 309 tisuća umirovljenika. Od 1. srpnja prošle godine postupno je ukinuto ono smanjenje mirovina od 10% prema posebnim propisima, a od 1. siječnja ove godine potpuno ukinuto smanjenje mirovina prema posebnim propisima, čime je obuhvaćeno 109 tisuća umirovljenika. Mi smo u razdoblju ovih višestrukih kriza isplatili
do sada 8 jednokratnih dodataka vrijednih 537 milijuna eura. Dakle, krize su pandemija COVID-19 i naravno energetska kriza uzrokovana ruskom agresijom na Ukrajinu i to razdoblje traje sada već pune 3 godine, a u listopadu će biti isplaćena 9. Potpora, dakle 9. jednokratni dodatak koji je vrijedan 76,5 milijuna eura i odnosi se na 760 tisuća umirovljenika. Dakle, za svih ovih 9 dodataka oko 615 milijuna eura do sada. Također, od 1. travnja prošle godine ukinut je dodatni zdravstveni doprinos od 3% za 32 tisuće umirovljenika. U iznosu od 160 milijuna eura financira se veliki projekt 18 centara za starije osobe, dakle takozvana van institucionalna pomoć jer su oni mješovitog karaktera. Podsjetit ću, sredstva koja su bila predviđena iz europskih fondova bila bi dovoljna za 8, ministre, čini mi se, ovakvih domova. Međutim, kako je bilo sve skupa 18 zahtjeva na razini Hrvatske, mi smo donijeli političku odluku na vladi da se financiraju baš svi, u svim onim županijama koje su imale spremne projekte. I to je posebno važno jer je, s obzirom na proces starenja stanovništva, nužno da ovakvih institucija i centara imamo u budućnosti i više. Mi smo se trudili ono što smo do sada kazali u našim programima i ostvariti, i to u suradnji sa Maticom i sa sindikatom, a želimo ići i dalje. Naime, donošenjem izmjena Zakona o mirovinskom osiguranju želimo redefinirati formulu za usklađivanje mirovine prema rotacijskoj formuli 85:15, prema povoljnijem indeksu rasta plaća i troškova života. I to od 1. srpnja 2025. te uvesti godišnji dodatak na mirovinu od 1. siječnja 2026. Povećati dodatni staž za svako rođeno ili posvojeno dijete sa 6 mjeseci na godinu dana. Redefinirati model povećanja mirovine za svaki mjesec kasnijeg umirovljenja, to jest bonifikacije, takozvane bonifikacije. Na ovaj način ćemo osigurati provedbu mjera koje smo utvrdili u programu Vlade 24-28, kao i predviđeni rast mirovina u mandatu od 30%, odnosno da do kraja mandata on bude najmanje 750, a smatramo da će on ići prema 800 eura. Uz sve to predložit ćemo usvajanje i deklaracije za starije osobe koju će usvojiti Hrvatski sabor, a dodatan element koji mi se čini da je itekako važan da u ovom mandatu bude i svojevrsna važna institucionalna ostavština ove naše treće vlade, a to je da po prvi puta u suvremenoj Hrvatskoj donesemo Zakon o pravima starijih osoba. Naime, ovakvi zakoni su, možemo reći, u ovom trenutku rijetkost i u europskoj komparativnoj praksi, ali na globalnoj razini, osobito u akademskim krugovima, postoji niz korisnih primjera kako bismo regulirali i prava, dakle, samih umirovljenika, obaveze njihovih obitelji i ulogu države. Tek kada sve te uloge precizno definiramo, biti ćemo sigurni da će i zakonski okvir regulirati dostojanstven život u trećoj dobi. I to je za nas jedan veliki projekt koji ćemo, naravno, zajednički raditi na dobrobit svih naših umirovljenika. Cilj je voditi odgovornu mirovinsku politiku kroz mjere koje su usmjerene na daljnji rast mirovina i poboljšanje životnog standarda naših umirovljenika. Mi ćemo, naravno, poticati sve ljude za dulje zadržavanje na tržištu rada. I sami znamo da je dio naših umirovljenika iskoristio nove mogućnosti koje je zakonski okvir pružio i vratio se na tržište rada. Danas je zaposlenost u Hrvatskoj najveća ikada. Dakle, ona je, ministre, oko 1.740.000 i koliko 8.000 ljudi. Nezaposlenost nam je, evo, na kraju rujna bila ispod 83 tisuće. To je 5%, nikad manje nezaposlenih u povijesti Hrvatske. Tako da nam ti podaci
govore da nam je tržište rada itekako vibrantno. Dakle, danas u Hrvatskoj, u odnosu na 2016. radi 307 tisuća ljudi više. U našem mandatu 300 tisuća ljudi više. Bilo ih je samo 1.440.000 otprilike kad smo krenuli. Te okolnosti nam daju za pravo da se podsjetimo na sve ovo što smo zajednički učinili. Želimo da ovo naše konzultiranje kroz Nacionalno vijeće bude i otvoreno, i sadržajno, i redovito. I lijepo je gospođa Petrović kazala da je atmosfera dosta otvorena, da je ona u dobrim relacijama sa ministrom Piletićem, što je meni drago. Sve što bude trebalo facilitirati, pomoći, posredovati, mi ćemo to rado učiniti. Hvala vam što ste došli i želim vam svako dobro.